Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju IST Business TV-a. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Statistika i informatika zajedno u službi građanima i gospodarstvu. Tvrtke sve više traže napredna rješenja. Obrazovanje kao ključ uspjeha. Zajednički brend triju hrvatskih tvrtki. IN2 je za potrebe Državnog zavoda za statistiku napravio rješenje koje prikazuje statističke podatke u prostoru, odnosno spojio je geoinformatiku i statistiku. Implementacija portala Geostat.rh trajala je 3 mjeseca, a 3 su glavne komponente koje je trebalo razviti. Prva je razvoj administracijskog modula koji omogućuje uvoz alfanumeričkih podataka, vezanje na geografske podatke o prostornim jedinicama i konfiguraciju prikaza tih podataka korisniku. Druga komponenta je razvoj OGC baziranih servisa za pripremu, stiliziranje i posluživanje georeferenciranih mapa. Treća komponenta je razvoj korisničkog grafičkog sučelja za prikaz pojedinačnih ili preklapanje i usporedbu više setova podataka na istoj ili različitoj prostornoj razini. Svaka od 3 komponente je razvijena korištenjem tehnologija otvorenog koda i omogućuje lako održavanje nadogradnje. Dakle, DZS je se prijavio za sudjelovanje na europskom projektu spajanje statističkih informacija sa prostornim podacima i nakon uspješne prijave, zapravo i razmatranja opcija na tržištu, odlučili smo se za suradnju sa IN2 grupom, odnosno sa IGEom iz Varaždina i razvijen je statistički geoportal pod nazivom Geostat, koji korisnicima omogućuje na vrlo jednostavan i pregledan način pregled svih zanimljivih statističkih podataka u prostoru, dakle na način na koji nisu bili ranije dostupni. Napravljeno je rješenje koje se prilagodilo našem statističkoj bazi podataka, tako da se sada može bilo koje nove podatke vrlo jednostavno prikazati na prostoru i na taj način zapravo korisnicima stvoriti dodanu vrijednost, jer brojka sama, bez nekog konteksta, bez neke vizualne informacije, ne znači toliko puno nego kada se ona ili stavi u priču ili se na neki drugi način napravlja. Dakle, potreba za podacima je svakim danom sve veća i veća. Naravno, da u trenutku kada se podacima da neka dodana vrijednost, poput ove koja je ostvarena u projektu izrade statističkog portala, da onda i potražnja za podacima odjednom poraste. Dakle, definitivno sva tijela državne uprave, konzultantske tvrtke su i ranije tražile podatke i bilo je dosta upita da li se mogu dobiti podaci koji se mogu vrlo jednostavno vezati sa prostornim informacijama. Ovaj projekt nije jedinstven u europskim razmjerima. Čini mi se da je pred 2 godine Eurostat razvio vlastiti geoportal na nešto drugačiju tehnologiji. A i DZS je znatno ranije, negdje 2003. godine, eksperimentirao sa prikazom statističkih podataka. Ne bih to zvao na karti, ali u prostoru. Dakle, prikazivali smo oblike županija koji se nisu mogli vezati sa ostalim kartama, ali je to jednostavna tehnologija koja je napuštena kako se razvijao GIS. Dakle, sama činjenica da Eurostat je financirao ovaj projekt putem darovnice pokazuje da u Europi postoji potreba za takvim podacima. Nemaju sve zemlje vlastite geoportale. Mislim da je Hrvatska negdje 5. ili 6. statistika u Europi koja je uspostavila vlastiti geoportal. I evo prvi komentari koji smo dobili za Eurostat su jako pozitivni. Kažu da imamo jako zanimljiv sustav, vrlo vizualno atraktivan i da u njemu u prvoj fazi postoji sasvim dovoljno informacija. Projekt je financirala Europska unija putem projekta IPA 2012, a implementacija je trajala 3 mjeseca.
Tehnologije korištenja u implementaciji su bazirane na softveru otvorenog koda, GeoServer, GeoWeb Cache, OpenLayer i GeoXt. Sustav se oslanja na korištenje standardnih OGC servisa za prikaz prostornih podataka, te standarda SLD za stiliziranje podataka. Za administraciju statističkih podataka razvijen je administratorski modul, što omogućava Državnom zavodu za statistiku samostalno upravljanje podacima i dodavanje novih slojeva tematskih karata. Tvrtke IN2 i GEA već dugi niz godina razvijaju prostorne informacijske sustave i u stvari okreću se WebGIS rješenjima, platformama za upravljanje i diseminaciju prostornih podataka, povezujući ih sa raspoloživim atributnim, odnosno alfanumeričkim podacima. Naša rješenja, odnosno geoportali, bazirani su na tehnologijama otvorenog koda, što omogućava veliku fleksibilnost u implementaciji i u stvari izradu rješenja i aplikacija prema narudžbi i željama korisnika. Za takav jedan sustav potrebni su prostorni podaci kao nekakve bazne informacije i alfanumerički podaci koji su najčešći podaci od korisnika, ovisno o tematici o kojoj se radi, i oni se povezuju u jedan sveobuhvatan geoinformacijski sustav koji može biti, dakle, dostupan putem desktop alata ili web tehnologija. Znači, istraživanja kažu da 80% svih informacija oko nas imaju prostornu komponentu. Tako da sve aplikacije, odnosno većina aplikacija koje su u primjeni i u državnom sektoru, u javnom sektoru i u privatnom sektoru, mogu imati prostornu komponentu i mogu se povezati u jedinstvene geoinformacijske sustave. Naša geoportal rješenja su primjenjiva i primijenjena u zaštiti okoliša, u upravljanju vodama, u pomorstvu, u poljoprivredi, u katastru, upravljanju zemljištem, pa sada i, znači, u statistici, u Državnom zavodu za statistiku. Tehnologija se sigurno okreće prema servisno orijentiranim uslugama, znači da nemamo ponavljanje podataka, da nemamo ponavljanje izrada registara, da su registri jedinstveni, ali da su oni međusobno servisno povezani, bilo putem prostornih informacija, bilo putem atributnih informacija, i da na taj način imamo jedinstveno informatizaciju na razini države i na razini lokalne samouprave. O planovima megatrenda u ovoj godini, rezultatima poslovanja u prošloj, razgovarali smo sa direktoricom Anđelkom Strajher. O očekivanjima za ovu godinu razgovarali smo s predsjednicom uprave Megatrenda Anđelkom Strajher. Ona ističe kako su im glavni korisnici velike tvrtke, poput onih iz Agrokor koncerna, Dukata, Lidla, zatim neke državne institucije kao što su Ministarstvo financija i APIS, velik broj proizvodnih tvrtki poput Carlsberga, Heinekena, Kraša, Labuda, Telekomi, Vipnet, Amis, Acton, financijske institucije PBZ, RBA, Unika osiguranje, kao i brojne druge. Mislim da se u biti nije nešto bitno promijenilo u odnosu na prošlu godinu kad smo zadnji put razgovarali. Znači, rekla bih da su de facto isti trendovi, samo su se možda malo pojačali. I poslovna rješenja, prediktivna analitika, planiranje, cloud rješenja itd. Rekla bih da su korisnici ipak sve svjesniji toga da moraju ulagati u takva rješenja, i da to nisu samo IT rješenja, nego nešto čime oni poboljšavaju zapravo svoj core biznis. Dodatno bih rekla da je tržište živnulo u svim segmentima našeg poslovanja, i isto što smo i očekivali, da ćemo imati problema s nalaženjem kvalitetnih kadrova, to se ostvarilo čak i u gorem obimu no što smo predviđali. Mi uz naše aktivnosti bili bismo u stanju ugovoriti i više poslova, no naprosto to držimo na određenom nivou kako bismo mogli osigurati kvalitetu na istom nivou na koji su naši korisnici naučeni. A imamo, znači, velikih problema kako doći do kvalitetnih kadrova, i dosta nam treba vremena da kad i nađemo mlade ljude da ih obrazujemo, da oni mogu izvršiti sve ono što naši korisnici traže. Pa u biti nemamo problema niti za zapošljavanjem ljudi sa iskustvom, niti s mladim ljudima. Trenutno nam trebaju ljudi s iskustvom i rado bismo zaposlili takve,
pod uvjetom da su zaista stručni i da se uklapaju u našu poslovnu kulturu. Mi smo možda malo specifični, ali to nam je jako bitno. Rado zapošljavamo mlade i spremni smo uložiti i vrijeme i novce da oni postanu široke osobe. Znači, naprosto da nisu samo usko specijalizirani, nego da su u stanju razgovarati s korisnikom, poslušati korisnika i razumjeti njegov problem i onda kad to korisnik sam ne zna u biti ekspresirati. Imamo dosta mladih ljudi i zadovoljni smo s njima i osim toga što mi njih trebamo nešto naučiti, uvijek i mi učimo od njih. Jer oni su druga generacija, oni su se već rodili sa tim tehnologijama koje smo mi upoznali tek možda na fakultetu. Tako da, ako moramo birati između onog, hoćemo li zaposliti nekog iskustvom, s iskustvom ili nekog mladog. Megatrend poslovna rješenja bazično su podijeljena u dva segmenta, poslovna i tehnološka rješenja. Tehnološka pokrivaju poslovanje data centra koji uspješno funkcionira već 11 godina, a unutar kojeg funkcionira i VDC, privatni oblak. Odjel tehnoloških rješenja održava IT sustave brojnih tvrtki, bavi se servisom, jamstvenim i vanjamstvenim popravcima, zatim projektira i implementira virtualizacijska rješenja, backup i disaster recovery rješenja, a također pruža i konzultantske usluge i usluge revizije IT projekata. Pa mislim da se to ipak pomaknulo u pravom smjeru i u kojem treba. Znači, ne da razgovaramo o tehnologiji, nego o rješenju koje dobiva korisnik i da su korisnici postali svjesni šta time dobivaju. Evo, mogu reći jedan primjer gdje smo bili pozvani na jedan natječaj gdje smo prezentirali jednu tehnologiju, rješenje bazirano na jednoj tehnologiji. Na kraju smo dobili posao da mi radimo rješenje koje treba tom korisniku, ali na totalno drugoj tehnologiji. Baš u financijskim institucijama i u retailu je jako velika su ulaganja u istraživanje big data i različitih podataka koji se iz toga mogu dobiti i poslovanja koje se može promijeniti koristeći ono što se zapravo dobije tim primjenama big data tehnologije. Svoje kreativne vizije i oblikuj digitalnu budućnost. Studij multimedijskog računarstva je kao stvoren za tebe. Prijavi se odmah na www.multimedia.hr i osvoji fenomenalnu stipendiju. Danas je sve moguće. Jer svi živimo online i zajedno stvaramo digitalnu budućnost. Dođi u Visoko učilište Algebre i pridruži nam se na studiju digitalnog marketinga. Ovo je tvoje vrijeme i ovo je tvoj studij. Dobrodošli u svijet vrhunskih tehnologija za usluge fiksne telefonije, prijenosa podataka, IT-a i najbržeg interneta. Uvjerite se zašto nam je svoje povjerenje dalo tisuće hrvatskih tvrtki. Povećajte sigurnost svakodnevnog poslovanja i znatno smanjite svoje troškove. Dobrodošli u svijet Metroneta, broj 1 Telekoma za poslovne korisnike. Vjeruj u ljubav, jer
ljubav je sve. Vjeruj u ljubav, ne živi bez nje. Vjeruj u ljubav i sačuvaj ju. Vjeruj u ljubav, u dobru i zlu. Daj mi svoju ruku sad. Postoje trenuci u kojima od naših najdražih dobijemo više nego što smo očekivali. Nek nas volim u sredni svijet. Uđite u Magenta 1 svijet u kojem uvijek dobivate više. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Optima Telekom, izvolite. E, de mi reci, šta dobijem ako pređem kod vas? Samo trenutak, molim. Ako možeš, imat ćeš računa, još ćeš dobit od nas 300 kuna, još ćeš dobit od nas 300 kuna. E, razumijemo se, upiši me. Prijeđite u Optima Telekom i dobit ćete 300 kuna na poklon kartici, a u nagradnoj igri možete usvojiti 1000 kuna svaki dan. Optima Telekom, veza koja nas pokreće. Odaberi najbolji stručni studij u Hrvatskoj. Studiraj računarstvo na Visokom učilištu Algebra. Osiguraj praksu u vodećim IT tvrtkama i internacionalno iskustvo. Prijavi se odmah na www.računarstvo.hr i osvoji fenomenalnu stipendiju. Najdraža fotografija? Ova ovdje. Godinama smo se susretali, ali nikad prave prilike. I onda sam odlučio. Dva sam ga dana pratio. Cijelu noć proveo pod nebom usred ničega. Nisam odustajao. I napokon, jednog jutra, nas dvojica, sami, sasvim sami. Savršen signal i kad se najmanje nadate. Zagrli život. VIP. Hrvatski obrazovni sustav mora se promijeniti kako bi se prilagodio zanimanjima koje se traže na tržištu rada. Jedno rješenje krije se iza imena Politehnika 2025. Digitalno gospodarstvo raste 7 puta brže od ostalog gospodarstva i otvara put inovativnim uslugama poput e-uprave, e-zdravstva, e-graditeljstva, e-energije, pametnih gradova, informacijskog dizajna, robotike, proširene stvarnosti, ali i pitanja informacijske sigurnosti i digitalne forenzike. Jedan od zanimljivih projekata je Politehnika 2025 koji je pokrenuo TVZ. Kada govorimo što znači politehnika, dakle skupina tehničkih područja ili tehničkih disciplina koje se ostvaruju u ovom našem kontekstu kroz elektrotehniku, elektroniku, kroz strojarstvo, mehatroniku, ortotiku, protetiku, računarstvo, grafički dizajn, informatiku, graditeljstvo. Dakle, skup tehničkih područja u kojima se ostvaruje primjena visoko kvalificiranih tehničkih znanja u stvaranju nekakvih društvenih koristi ili preduvjeta takovih jednih društvenih koristi. Kad govorimo o politehnici i uopće o tehnici, ona spada u kategoriju takozvanih primijenjenih znanja. U znanstvenim istraživanjima dobivamo temeljna znanja za kako razvijamo ta temeljna znanja i dovodimo ih u područje primijenjenih znanja. Inženjeri elektrotehnike, primjerice, odnosno politehnike, u bilo kojem području su ti koji primjenjuju takova znanja na najvišim oblicima i tehnologijama koje su danas spoznate, odnosno danas u korištenju. Pri tome je značajno da obrazovni program mora respektirati jedan novi fenomen koji se zove četvrta industrijska revolucija. Mi bismo mogli reći da se radi i o četvrtoj društvenoj revoluciji, jer ne samo da radimo kibernetsko
kako ga zovemo, fizikalni sustav, nego gradimo istovremeno i socijalno okruženje sa takav jedan novi sustav i moramo ne samo moći izgraditi takvo okruženje, nego dati svoj doprinos u kreiranju okvira društvenog ponašanja, odnosno društvene prihvatljivosti, uključujući i bioetiku, odnosno uključujući zakone i ostale regulatorne okvire. Dakle, Politehnika tu ima svoj značajni dio. Politehnika u svijetu i Europi zauzima strukturno sve veći i veći udio radnog kontingenta, odnosno profesionalnog radnog kontingenta. I dakako, izrada kurikuluma upravo u tom kontekstu je preduvjet u kojemu možemo i naše studente, diplomirane studente, dovesti na prag brze zaposlivosti na tim kontingentima 2020, odnosno 2025. godine. Ključne vještine potrebne budućem radno sposobnom stanovništvu ogledaju se u inovativnom i prilagodljivom razmišljanju, smislenosti, socijalnoj inteligenciji, transdisciplinarnosti, sposobnosti kritičkog pristupa i razvoja sadržaja koji koristi nove medijske forme, kao i računalnom i dizajnerskom razmišljanju, te promišljanju svega što omogućuje da kasnije doprinese inovacijama i profesionalnoj praksi. U tom smjeru ide projekt Razvoj visokoobrazovnih standarda zanimanja, standarda kvalifikacija i studijskih programa na osnovama Hrvatskog kvalifikacijskog okvira u području specijalističkih studija Politehnike, skraćenog, simboličkog i vizionarskog naziva Politehnika 2025. Poticaj ili okvir je Hrvatski kvalifikacijski okvir i u ovom našem projektu koji kaže da projekcija potreba mora dolaziti iz privatnog i javnog, odnosno iz društvenog sektora. I privatni i javni sektor zajedno sa znanostima u tim sektorima, da li su to društvene znanosti, da li su to tehničke znanosti, prirodne znanosti ili čak humanističke znanosti, naravno pokušava osvijetliti taj horizont očekivane potražnje. I na temelju takvog osvjetljavanja u koji mi prostor želimo ući sa našim tada, odnosno diplomiranim studentima koji već sada pohađaju, rekao bih, srednjoškolski dio naobrazbe, mi pronalazimo te jedinice znanja, novih znanja i te vještine na novim tehnologijama gdje će sa procesima kontinuiranog učenja ti studenti stvoriti preduvjete ne samo u tradicionalnim institucijama, da tako kažemo u zidovima i prostorima laboratorija ili prodavaona, nego u industrijskim pogonima, odnosno drugim realnim poduzetničkim kapacitetima gdje se to i primjenjuje. I na taj način u stvari kratimo ono vrijeme od najmanje pola godine do više od godine dana uhodavanja diplomiranih inženjera iz bilo kojeg područja Politehnike koji se dakako danas ostvaruje kao preduvjet i sa kojim poslodavci javni društveni sektor ne može biti zadovoljni. Kako bi odgovorio na povećane zahtjeve tržišta za upravljanjem informatičkom infrastrukturom, tri su se domaće tvrtke ujedinile u novi IT brand, Setcor. Hrvatsko tržište bogatije je za novi ICT brand pod imenom Setcor, koji su osmislile tri tvrtke, HEMA, Aduro Idea i IT Soft, i predstavlja ICT infrastrukturu koja objedinjuje različita znanja potrebna da se korisniku olakša migracija, održavanje i upravljanje ICT kapacitetima. Svim korisnicima se na taj način nudi platforma koja već postoji u njihovim podatkovnim centrima, te za upravljanje tom infrastrukturom nisu potrebna nova znanja niti posebna prilagodba. Tri firme su se spojile pod jedan brend zbog različitih streamova koje svaka od njih radi. Jel? Znači, IT Soft je posjeduje hardware, telekom dio i općenito infrastrukturu. Nismo imali svoj development i nismo imali Microsoft i Citrix, recimo, ovoga, niti ekipu ljude ni znanja. Ne. Spajanjem ovih triju firmi u jednu, sa Durom smo dobili dio developmenta, sa HEMom smo dobili dio Microsofta i Citrixa i s tim smo stvarno pokrili više manje cijeli portfolio ovoga što se trenutno traži na infrastrukturnom dijelu usluga koje nudimo. Usluge koje nudi Setcor kao brand i sve tri tvrtke koje su unutar toga, u stvari rješava probleme srednjih i velikih kompanija. To je ono što mi ciljamo. Znači, uglavnom radi se o kompleksnim infrastrukturama, znači vrlo kompleksnim infrastrukturama, znači gdje su potrebno zadovoljiti compliance nekih industrija, gdje je potrebno dosta visoka razina security-a i tako dalje.
Znači, s druge strane, želimo prepustiti sve upravljanje sa cijelom tom infrastrukturom korisniku, krajnjem korisniku, što je jako bitno da bi korisnik stekao sigurnost, stvorio korištenje takve infrastrukture. Znači, tu je dosta jasno razgraničeno do kud je naša odgovornost, od kud dalje je opet korisnička odgovornost. Znači, korisnik u ovom, u platformi koju će nuditi, nudi Setcore, u principu potpuno samostalno upravlja svime, znači kao da ima svoj data center, nema nikakve razlike, potpomognut nekim alatima za automatizaciju koje u ovom slučaju razvija Aduro. Ako ima problema nekakvih ili incidenata na tom, na toj infrastrukturi, znači bilo da li to Microsoft, Citrix, VMware ili nešto treće, tu je opet znači HEMA koja tu skače, znači kao kvalitetan support center. Jel? Pa u stvari mi ne ulazimo u poslovne procese internih firmi. Znači mi ulazimo u dio čiste infrastrukture. Znači da to pojednostavnimo. Znači da li će korisnik otići kupiti 5 servera, instalirati u neku sistemsku sobu, pa staviti unutra nekakve UPS-ove klima i nešto. Znači radi on u tom trenutku radi jednu kapitalnu investiciju koju onda pretvara u nekakvu amortizaciju. U ovom slučaju on dobiva to isto, samo ne kupuje odjednom, nego u pravilu najmi tu gotovu pripremljenu infrastrukturu kroz vrijeme. To je jedina razlika između nas i on-premise rješenja. Znači nema nikakve druge razlike. Znači, korisnik i dalje sam upravlja sa svojim poslovnim procesima. Mi ne ulazimo u poslovne procese tvrtki. Znači mi de facto radimo ono što on mora imati 12 ili 13 ugovora sa različitim kompanijama, mi mu to dajemo kao gotovo rješenje. Što mu omogućuje visoku agilnost, znači on može brzo donijeti odluku o startanju nekog novog internog servisa, može jako brzo zadovoljiti potrebe biznisa, to je ono što mi radimo. Ideja o kreiranju posve novog brenda došla je nakon nekoliko važnih projekata na kojima su Aduro Idea, HEMA i IT Soft surađivali. Poučeni iskustvom, direktor IT Softa Krešo Troha, čelnici HEME Hrvoje Hajduk i Zoran Havriluk, te direktor Aduro Ideje Nenad Raca, odlučili su kreirati proizvod koji korisniku može pružiti sve potrebne ICT usluge na jednom mjestu. Konvencionalni IT procesi ne mogu više odgovarati na brze promjene u industriji i čelni ljudi koji upravljaju IT sektorima u tvrtkama traže pouzdanog partnera koji može kompenzirati takve dinamične zahtjeve. Proizvod je provjeren i testiran, te je niz velikih domaćih i stranih tvrtki uvidio benefite ovakve usluge. Softverska rješenja koja razvijamo u principu pojednostavljuju ljudima život. Znači cilj je ubrzati samo poslovanje, da poslovi koji su se nekad odrađivali ručno, ne odrađuju se ručno, nego da se odrađuju automatski. Znači da softver radi umjesto ljudi i pomaže im da se ljudi fokusiraju na neke pametnije poslove, da se ne bave ovim banalnim poslovima upravljanja, od upravljanja infrastrukture do upravljanja nekim svojim poslovnim procesima. Prvo od tih rješenja znači, koje smo u sklopu Setcore napravili, to je taj softver za upravljanje kompletnom IT infrastrukturom. Znači gdje korisnik slaže kompletno svoju infrastrukturu, znači kompletan svoj taj virtualni data centar od ovog nekakvog switcha, firewalla na rubu do postavljanja virtualnih mašina, slaganja kompletne mreže, izmjena u toj mreži, nadopunjavanja sa do novim stvarima i svim ostalim. Znači, to je onaj prvi korak. Naša pozivna, znači ono što smo do sad radili, radili smo dosta tih softvera za automatizaciju, znači što smo radili za telekom tržište i sad je cilj da sve te stvari koje smo tamo naučili prenesemo i na druge branše, znači druge firme gdje se želi njihovo poslovanje ubrzati. Sam taj tok informacija želi automatizirati i izbaciti mogućnost ljudske pogreške ili bilo čega. Takvih softverskih rješenja ima različitih, znači postoje neka softverska rješenja, to se popularno zove za business process management i slične stvari. Međutim, problem tih velikih softverskih rješenja je što su ona preglomazna i što su bazirana za velike firme, velike sustave. Svaka firma više manje ima neke svoje specifične procese i cilj je prilagoditi poslovna rješenja s procesima tih firmi. Znači, do sada jedino što su firme više manje sebi prilagođavali su bili nekakvi ERP sustavi koji su vodili za financije, praćenje financija, poslovanja i svega ostalog, a ovdje je cilj ne to kao sekundarno poslovanje koje su financije automatizirati, nego automatizirati bazno poslovanje firme, znači točno ono s čim se oni bave svakodnevnom poslu.
dobrog softverskog rješenja bez dobrog hardvera nema, jer to je međusobno povezano. Znači, svi znamo da obično glavni problem nekih softverskih rješenja je nedostaje resursa. Znači, mi smo ovdje riješili kompletno sve. Ima i dovoljno resursa, ima i dovoljno dobrog softvera, imamo ljude koji to sve znaju posložiti u jednu veliku cjelinu da to sve zajedno radi. Nas su tvrtke prepoznale kao dobrog partnera koji radi s njima. Znači, mi kao vanjska firma nismo, nećemo nikad biti zatvoreni u nekakve one interne procese i sve ostalo, i nama će uvijek biti cilj što brže pomoći korisniku i što brže riješiti problem. Jer u krajnjoj liniji mi živimo od onog što naplatimo. Znači, ako nismo napravili posao, nećemo ga moći naplatiti. Znači, što ga prije napravimo, što ga bolje napravimo, više ćemo ga prodati, više ćemo naplatiti. Tako da, tu je ta nekakva win-win situacija za sve. Ljudi dobe uslugu koja im treba, dobe brzo i dobe na vrijeme da radi. A to je, ja vjerujem, onaj najveći dio koji donosi. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u ovoj emisiji IST Business TV-a. Doviđenja do sljedećeg puta.